Jedan od dugogodišnjih problema građana mjesne zajednice Dobošnica Donja, koji je istaknut kao prioritetni na sastanku održanom nedavno prilikom načelnikove posjete ovoj mjesnoj zajednici, uskoro će biti riješen. Radi se o izgradnji pružnog prelaza u Dobošnici, projektu od velikog značaja za mještane zbog povezivanja mjesne zajednice koju je trenutno pruga podijelila u dva dijela, kako bi ova mjesna zajednica imala normalnu komunikaciju. Dr. Edin Delić, načelnik općine Lukavac. Pješački prelaz na mjestu u Dobošnici kod ovog postrojenja za rekonstrukciju ovih vagona, ne znam koliko poznajete teren ili koliko građani znaju. Dakle, radi se o tome da je pruga jednostavno podijelila to naselje na dva dijela. Da jednostavno sa jedne strane na drugu, ako želite proći automobilom, zaprugom ili bilo koji način, morate veliki krug praviti, izaći na regionalni put. Radi se o tome da sa ove strane druge, da kažemo od Revoma, da veliki broj Dobošćana imaju svoju imovinu, njive i slično, da je jednostavno komunikacija otežana i meni je u više navrata u Dobošnici skretana pažnja koliko je to važno i da decenijama građani čekaju da se to riješi. Mi smo se dogovorili sa željeznicama, dakle formalno smo otklonili taj problem, saglasno smo postigli da idemo u izgradnju prelaza. Sad se, evo jutro smo aktivirali traženje projektanta, moramo raditi projekat i to je sad možda najveći problem. Moramo naći način kako da to isfinansiramo, imamo javne nabavke, imamo sve ove probleme. Čim se uradi projekat, ide zahtjev zvaničan željeznicama, odobrenje i izgradnja prelaza. Prelaz neće biti baš mnogo moderan, dakle to će biti nasuti put, poput onog što smo imali kao privremeni prelaz kad je rađen ovaj prelaz u Lukavcu, bit će obilježen Andrejinim krstom, tamo je sad trenutno malo i nepregledna raskrsnica, moramo malo to očistiti, to šišati, tu očekujem da se građani aktiviraju i konačno očekujem da od građana da jednostavno danas sutra kad ga otvorimo da vodi računa o sigurnosti. Ne želimo imati ponovo prilaz na kome ćemo imati udese, stradanja i slično. Dakle, tamo se kreću vozovi priličnom brzinom, preglednost je pristojna, nije baš dobra i evo ja se nadam da će većina Dobošćana shvatiti ovo kao dobru vijest i kao napor da tamo gdje možemo učinimo za njih nešto što im puno znači. U ovaj projekat uključit će se, prema riječima načelnika i mještani, kako bi zajedničkom radnom akcijom iskrčili prostor oko pruge i uredili prilaz zbog bolje preglednosti za vozače.